stranih riba ima u Jadranskom moru. Napokon starta gradnja centra Lećevica. Sljedećih 4 godine stručnjaci Splitskog instituta za oceanografiju i ribarstvo radit će na projektu Lokalno ekološko znanje i ribarstvena istraživanja u Hrvatskoj, promjene u ribolovnom i biološkoj raznolikosti mora. Pokušat će naime upravo u suradnji sa ribarima te rekreativcima otkriti kolika je promjena u ribolovnom sustavu Jadranskog mora, na koji prvenstveno utječe čovjek. Zbog zagađivanja i ispuštanja brojnih misija u atmosferu, svjedoci smo zagrijavanja i zemlje i mora, a podizanje temperature mora utječe i na migraciju riba iz tropskih mora u sjevernije, među kojima spada i Jadran. Pa tako u našem moru iz godine u godinu bilježimo povećan broj novih vrsta riba. Pa, projekt koji nosi ime Lokalno ekološko znanje i ribarstvena istraživanja u Hrvatskoj, promjene u ribolovnoj i biološkoj raznolikosti mora, se u stvari odnosi na jedan posebnu metodologiju koja se koristi sve češće danas u svijetu, a poglavito u Mediteranu. Praktički mislim da je u Mediteranu i započelo se s tom metodom. Što to znači local ecological knowledge ili lokalno ekološko znanje? To znači da se koriste saznanja direktnih sudionika u znači ribarstvu, recimo ljubitelja prirode i tako dalje, koji znači kroz svoj ribolov koji obavljaju mogu doći što brže do nekih informacija koje su potrebite recimo nama znanstvenicima, koji kasnije jeli na osnovu tih informacijama slažemo jednu bazu znanja koja će nama koristiti da bismo mogli učinkovitije donositi neke zaključke u svezi sa racionalnim gospodarenjem, ali ujedno i što učiniti ukoliko se pojavi nekakav organizam ili u našem slučaju riblja vrsta koja bi mogla ugroziti prije svega ljudsko zdravlje, ali isto tako utjecati značajno na biološku raznolikost, a i na hranidbeni lanac u ekosustavu Jadranskog mora. Koliko vidim, projekt će se raditi na projektu pune 4 godine. Koga ćete se obuhvatiti, osim vaših stručnjaka sa Instituta za oceanografiju i ribarstvo, koji će još vama biti pomagači? Znači, što se tiče stručnog, znači znanstvenog kadra, 12 ljudi je uključeno u ovaj projekat. Znači, dobro sam kazati da je projekt dobiven u ožujku ove tekuće godine. Financira ga Hrvatska zaklada za znanost. Uključit ćemo prije svega znači direktne sudionike u ribolovu. To je onaj cilj i plan, jer i do sadašnje podatke koje smo prikupljali dobivali smo na temelju njihovih dojava. Znači, dojava o nalazima nekakvih vrsta organizama koje oni recimo nikad nisu zabilježili ili vidjeli u svom ili u ribolovu, odnosno tijekom svog ribolova, i što se kaže, nisam nikad vidio ovu vrstu, pa ni najstariji ribar u mom mjestu nije vidio. Znači, uključit ćemo direktno direktne sudionike, ribare, uključit ćemo i preko Facebooka, jer institut ima i svoj Facebook, i isto tako ćemo pokušati otići na neko natjecanje športskih ribolovaca, oni su isto vrlo, vrlo važni, ali možda i sporadično, jeli, sve one koji su uz more, znači ljude koji vole prirodu, koji vole promatrati more, i takve dojave su nam vrlo važne. Mi inače već imamo na neki način uspostavu tih kontakata sa svim onima koji nam, koji su znači indirektno i direktno vezani uz bogatstva, odnosno biološku raznolikost Jadranskog mora. Pokušat ćemo u stvari da pokažemo da li je ova metodologija, znači metodologija obuhvaća prve svega anketna ispitivanja u kojima ćemo mi, već smo pripremili pitanja, koja ćemo dati znači ribarima, neće to sad biti stotine i stotine, ali jedan određeni statistički zadovoljavajući uzorak ribara, pokrićemo cijelu našu obalu od Savudrije do Molunta, sve resore, znači priobalni ribolov, pelagički i demersalni, gdje će nam oni pokušati ne samo dati podatke o tome da li ste vidjeli, jer mi ćemo pripremiti i određene pamflete, ove brošure, u kojima će biti jeli, ovakvog tipa naslova, malo ćemo ovo još i preurediti, tražimo strane vrste riba i rakova u Jadranu, tako će nekako biti i pitanja posložena da dobijemo prave informacije gdje ste vidjeli, gdje ste ulovili, da li ste vidjeli ovu vrstu,
Znači, sve ono što će nam dopuniti naša dosadašnja saznanja, a i nekako je to najbrži i najučinkovitiji način dobivanja brzih informacija, za razliku od klasičnih znanstvenih koja mi inače sprovodimo, ali moram priznati da su i sva većina dosadašnjih podataka dospjela na račun i zahvaljujući direktnim sudionicima u ribarstvu, a to su ribari. Tko brže reagira na informaciju da imamo nepoznatu vrstu u moru ili da nikad tu nisu ribu vidjeli? Da li oni stariji ribari ili ipak ovi mlađi kojima su dostupniji ipak i društvene mreže i drugačiji sistem informiranja? Dobro je provjeriti iskustvo, znači stariji ribare, da li je nešto što je ulovljeno uistinu to neviđeno ili se nije vidjelo, međutim nekako mlađi, jer znaju koristiti internet, koriste znači internet i dobivaju i šalju nama brzo, a i mi odgovaramo. Tako da vrlo često, pored vrsta koje su potpuno nove i nisu ih vidjeli, vrlo često mi pratimo i ove vrste naše koje su autohtone, ali kojima je zadnjih godina porasla brojnost. Među inima vrlo često nam šalju fotografije kostoroga, Balistes carolinensis, znači vrste koja je prije recimo 20 godina bila vrlo rijetka u Jadranu i to prije svega u južnim dijelovima. Međutim, sada je to potpuno uobičajena vrsta, rasprostavljena uzduž cijele Jadranske obale i uključivo i Tršćanski zaljev. Međutim, kada mi dobijemo sve te informacije od ribara, nismo nikad vidjeli koja je ovo vrsta i tako, onda mi reagiramo i dobijemo informacije o takvim vrstama koje su sada brojne, znači njihova brojnost, to je i nama i cilj isto unutar ovog projekta, dobiti informacije o brojnosti pojedinih vrsta. Da li se znači mijenja brojnost u smislu da li na to utječu klimatske promjene, znači povišenje temperature Jadranskog mora, ili da li je smanjenje uzrokovano prevelikim ili intenzivnim ribolovom. Treći razlog koji ribari naravno ne mogu znati, a to je upravo koliki bi bio utjecaj tih stranih, egzotičnih ili alohtonih vrsta na autohtone. Znači, u kojoj mjeri, to ćemo mi naravno procijeniti, utječu na ove koje su domicilne, da li je neko grabežljivac, da li je netko parazit, da li je netko... Znači, u generali pokušat ćemo dobiti sliku i o brojnosti stanja ne samo tih alohtonih, već i domicilnih, autohtonih vrsta, a koje na neki način imaju i gospodarski, prije svega gospodarski značaj za hrvatsko morsko ribarstvo. Koliko mi kao građani Hrvatske čuvamo to Jadransko more? Naime, znamo da dosta, rekli ste sami, imamo dosta izlova, prekomjernog izlova, a sad su nam se pojavile nove vrste koje uništavaju naše autohtone vrste. Koliko se promijenila ta sinteza, taj izgled Jadranskog mora što se tiče riblje vrste? Pa, znači, nalaz neke nove vrste u Jadranskom moru ne znači da će i ta vrsta uspostaviti svoju populaciju u potpunosti, u cijelom Jadranskom moru. Postoje tu niz ograničavajućih čimbenika koji će, prije svega temperatura, uzrokovati, odnosno utjecati na to da li će neka od tih vrsta uspostaviti. Ako potencijalno postoji, znači, tendencija da uspostavi, mi to prosuđujemo, znači, na osnovu nekih parametara, znači, pojava mlađi, pojava jaja, ličinki i vrsta, mi ćemo, znati na osnovu takvih nalaza da li je neka vrsta već uspostavila. Većina neće, jer je u velikom broju slučajeva temperatura taj čimbenik. Međutim, neke već su uspostavile i neke imaju tendenciju da bi mogle. Nije to veliki broj, ali upravo te koje su ili će potencijalno uspostaviti su upravo one grabežljive, agresivne, a neke od njih, prije svega, ovdje bih htio odmah kazati da agresivnost ne znači agresivnost u smislu na čovjeka, nego na neke od organizama u hranidbenom ekosustavu, znači neće to biti napadi na kupače ili nekakve stravične stvari, nego jednostavno neke će potisnuti neke vrste koje smo mi prije mislili, koje su nama gospodarski nešto značile, a ove mogu utjecati kroz hranidbeni lanac na smanjenje brojnosti. Ukoliko će to stvarno socioekonomski utjecati na stanje hrvatskog morskog ribarstva, to su tek studije koje bi trebale doći. Međutim, na svu sreću još uvijek i te koje su uspostavljene nisu toliko brojne. Ali u pojedinim dijelovima jesu. Evo, ja mogu nekoliko primjera navesti. Jedan od njih je ova tamna mramornica koja je sve brojna i brojnija, poglavito u južnom dijelu Jadrana, ali je već ima i usred Tršćanske luke tih primjenaka te vrste, tako da je to sigurno broj jedan u osvajanju
ovih prostora, međutim ona neće ugroziti čovjeka, može eventualno ribara u smislu ako je kod baratanja i vađenja iz ribarske mreže, navode se na njezinu prvu dorzalnu šipčicu, znači na peraju, isto bol, jako veliki bol i natekne prst, isto kako karpine, slabiji organizmi mogu imati jeli, nekakve probleme sa disanjem, ali to nije ništa strašno. Recimo, to je jedan od problema. Međutim, drugi najveći, što uvijek ističem, a to je, iskoristit ću priliku, znači sve što je nepoznato i što ribari ulove, nek nastoje ne jesti odmah takav organizam. Nek prvo kontaktiraju nadležne institucije, među inima Institut za oceanografiju i ribarstvo u Splitu, mogu i Dubrovnik, mogu i Rovinj, ali bilo bi ljepše da nas nekako, jer smo mi to sve pokrenuli i kroz ovaj projekt, znači ne konzumirati ono što je nepoznato. Jer postoji ova sljedeća koja vrsta koju ću navesti, to je srebrnoprugana puhača ili srebrnopruga četverozupka, znači Lagocephalus sclerotus. To je vrsta koja je i po našim nekim indicijama već uspostavila populaciju. Međutim, nekako sjeverno areala rasprostranjenja ne ide dalje od Vodica. Nalazi su svi do sad bili tu negdje Vodice, Tribunj, popularni danas kojeg su djeca, brat i sestra našli, pa su zvali tatu, tata je to ti odmah nagradile. Međutim, djeca su bila puno pametnija i rekla ne. I čak se vidi slika gdje smo, kad smo dobili, jeli, gdje djeca sa već rukavicama diraju tu ribu. Znači, nije poželjno takvu ribu ni dirati, jer ima jako veliku koncentraciju otrova u koži, u spolnim žlijezdama, a prije svega najviše u jetri i tkivu, u ostalom mišićnom tkivu. I prilikom konzumacije može doći do smrti, jer taj otrov koji se nalazi u tim organizmu, toj ribi je termostabilan. Znači, niti pečenjem, niti kuhanjem se otrov ne razgrađuje. Nastanu što je to delicija u Japanu, o tome sada neću ovdje, ali upozoravam. Znači, inače je zabranjena konzumacija svih vrsta, iako neke nemaju taj otrov, iz porodice tetradontida, znači četverozupke, je zabranjena konzumacija u zemljama Europske unije. Međutim, to nije slučaj i za druge. Recimo, Libija, Egipat, Libanon i tako dalje, Izrael, gdje su ljudi konzumirali i nažalost došlo je do tragičnih slučajeva jer su konzumirali meso koje sadrži otrov i nastupila je smrt. Znači, pouka je da ne diramo one nepoznate vrste, međutim, što je sa meduzom? Ne konzumirati prije svega, a najčešće kontakte sa takvim organizmima imaju ribari ili ako eventualno organizam dopluta na žalo, na plažu, onda je poželjno baratati sa tim vrstama, jeli, sa rukavicama ili nekakvom krpom, da se ne bi došlo do slučajnog trovanja i prenosa otrova prije svega na oči, jeli, jer najizloženije su kada baratate sa rukavima i dirate takav organizam. I recimo, eventualno da ne bi došlo do nekakvog uboda i boli, velike boli koje može kod slabih organizama prouzrokovati i određene teže situacije. Kažete da se diže temperatura mora. Što je sa meduzama? Što je sa algama koje su nama nepoznate? Što se tiče meduza, tu bi sad još trebao nekakvu malo veću teoriju pričati. To je veći ekspert za meduze, gospodin Lučić iz Dubrovnika i kolege iz Pirana. Ali povezao bih to sa ribama. Znači, prije smo znali da postoji takozvane jadranske ingresije. To su znači uplivi voda iz Jonskog mora na Jadransko. Sad se to nešto došli se do novih saznanja. Postoje te ingresije, ali to se sada drugačije zove. To je bimodalni sustav izmjene voda iz Jonskog u Jadransko more. Znači, postoji lijeva i desna, odnosno ona struja koja dospijeva iz istočnog Mediterana, a druga struja u određenim periodama godine, ili u periodama i izmjenama, koja dolazi iz zapadnog dijela Mediterana. Prilikom praćenja tih organizama, jer mi vrlo često te neke organizme, baš kao i prije spomenuto, kostoroga koristimo kao biološke indikatore za topljenja morske vode, zamijećeno je da prilikom razdoblja kada dolazi do upliva ove istočne, znači istočne struje, sa njima dospijevaju i organizmi, ovi lesepsijski migranti koji su dospjeli iz Crvenog mora. Takvi organizmi dominiraju u tim godinama u nalazima za Jadran. Moramo to uzeti u obzir da postoji određeno vrijeme odmaka, jeli, kad je uistinu ribar ulovio, kad su bili ti nalazi, jeli, ali nekako se to poklapa. U godinama kada dominira ova zapadna struja,
upravo u tim godinama kada, znači, dospijevaju sa područja Malte i zapadnog dijela Mediterana, a i Atlantika, jer Atlantik smatramo da je prirodni, jeli, otvor postoje Gibraltar, jeli, prolaz organizmima je omogućen prirodnim putem, međutim, egzotične vrste smatramo one koje su dospjele iz Suezkog kanala, jer to je čovjek prokopao, znači nije bilo prirodnog prokopa, da tada upravo i atlantski organizmi dospijevaju sa, i one koji su u Mediteranu i zapadnog Mediterana, da zajedno sa meduzama dospijevaju u Jadran u velikim količinama kada je dominantna ta struja. Znači, osim promjena u klimi, na organizme utječu i te izmjene tih strujanja, jer je uglavnom kada dospijeva ta voda u Jadran, povisi se sigurno temperatura, povisi se, znači, količina hranjivih materija, fitoplanktona i zooplanktona, i to na neki način podiže tu trofički moment Jadranskog mora, tako da neki od organizama ne idu samo zbog te struje, već i aktivno, jeli, vrlo aktivno se gibaju prema Jadranu u potrazi za hranu. Koliko onda priča da se naše autohtone riblje vrste mogu othrvati na neki način? Imali smo priču da je komarča na neki način ipak potakla da bude jača ova divlja nego ona koja bila iz uzgajališta. Je li imaju naše ribe mogućnost da ipak ostanu one prave vrste u Jadranskom moru? Čujte, naravno da nešto što je uzgojeno u određenoj situaciji kada dolazi do bijega takvih organizama koji su umjetno, odnosno, ja bih rekao umjetno, ali imamo i ovaj drugi pristup, to je, znači, dohranjivanje. Međutim, i tu bih vam htio uputiti vas da na tim posebnim dijelom projekta se bavi mlađa kolegica Šegvić, ali ono što mogu kazati jest da u svakom slučaju ne bi trebalo biti nekog velikog, ali ima i takvih situacija gdje dolazi do miješanja divljih i ovi koji su iz umjetnog uzgoja. Međutim, evo, recimo, komarču bi sada mogli smatrati na neki način pod navodnike invazivnom, jer uistinu je to utoliko brojno u posljednje vrijeme da predstavlja u stvari problem na uzgajalištima poput Malostonskog zaljeva i drugdje, gdje ona praktički predstavlja problem uzgajivačima, jer uništava njihov prirast, a i količinu i brojnost školjaka, jer je poznato da je ona izraziti grabežljivac na školjkaš. Znači, ne bih se bojao previše, ali ono što kažem u ovom trenutku s aspekta ovih invazivnih vrsta, znači, može biti utjecaj na ovaj način kojeg sam spomenuo kroz konzumaciju, u prirodnom smislu utjecaj na smanjenje eventualno nekih gospodarskih važnih vrsta zbog upliva u hranidbeni sustav, i to bi bilo manje više to. Pratit će ovaj vaš projekt koji ćete raditi sljedeće 4 godine. Rekli ste sami da će vam pomagati ribari koji su profesionalci. Je li dobru reakciju, dobru suradnju imate od rekreativaca, podvodnih ribolovaca, ljudi koji samo izađu onako i na more i svog ušta? Pa u svakom slučaju, znači, čak i podvodni ribolovci mogu, imali smo jedan primjer upravo takav, to mogu istaknuti, kada smo imali nalaze ovih dviju vrsta koje su podrijetlom, znači, iz Karipskog, znači iz Meksičkog zaljeva, iz Karipskog mora, kada je, više puta sam to spomenuo, kada je bila ova naftna platforma, hrvatska naftna platforma na remontu u Trogirskom brodogradilištu, gdje nas je upravo jedan podvodni ribolovac zaronio i tako, jeli, onda je vidio neku vrstu koja njemu nije bila niti malo poznata, znači ulovio je i onda je, zahvaljujući jednom drugom kolegi koji je surađivao s njime, imao je broj telefona, on mu je nekako to rekao, imam neke vrste, ali je, nažalost, isto išao konzumirati, na svu sreću to nije bila otrovna vrsta, ali smo u zadnji čas došli, evo, recimo, do nalaza vrste koja je dospjela u Jadran zahvaljujući tegljenju naftne platforme. Znači, u naftnoj platformi je bila ili je pratila tu naftnu platformu ne jedna vrsta, nego dvije, jer nam je isti ribar, jeli, podvodni ribolovac, dojavio i za drugi nalaz i koji ga isto uspio uloviti. Vizuelno je vidio još nekoliko primjeraka te iste vrste, ali to je jedan primjer gdje, recimo, organizmi isto tako naftnu platformu mogu koristiti kao plutajuće sredstvo koje njima služi kao nekakav orijentir, sklonište. Mislim da je bio slučaj da su bile u onim pontonima, jeli, koji se nalaze kod tih naftnih platformi, i jednostavno kad su dospjeli u novu sredinu i izašle su, jeli, jer je nalaz bio u Marinskom zaljevu i ispod naftne platforme. To je, recimo, jedan od primjera gdje bi mogli, osim
standardnih ribara imati dodatne informacije, kao što sam rekao, i od sportskih, ali i podvodnih ribolovaca. Gospodine Dulčić, vaša pitanja anketna su sada spremna za ribare. Je li ih samo možemo ovako pozvati da nam pomognu i da sudjeluju u vašem projektu? A evo, o anketnim pitanjama možete pitati, jer ih je manje više slagao moj mlađi asistent Branko Dragičević. Svakako da se nadam, bit će sigurno i skepse. Mi smo pripremili određene promotivne materijale kojima bi smo na neki način nagradili ili iskazali zahvalnost tim ribarima. To će biti kemijske, ne znam, majice, kape ili tako dalje, koje ćemo davati ribarima u znak zahvalnosti za njihovu voljnost da ispunjavaju te anketne listiće. Računat ćemo da će biti iskreni koliko god mogu i da neće davati nekakve lažne iskaze. Ne vjerujem u to, jer siguran sam da veliki broj ribara koji su profesionalci, da uistinu pristupaju tom poslu iz neke tradicije i ljubavi prema moru, ali i ljubavi prema živim bogatstvima Jadranskog mora. Tijekom provođenja ovog projekta obavit će se i brojne ankete među ribarima, koji prvi i uočavaju promjene u ribljem svijetu. Anketne listiće, odnosno pitanja, su namijenjena ribarima i to planiramo ciljati na tri skupine ribara koje mi praktički pokrili zapravo skoro sve profesionalne tipove ribolova. Dakle, radi se o ribarima priobalcima koji se bave priobalnim ribolovom, kočarima, odnosno demerzalcima koji se bave demerzalnim ribolovom i ribarima koji se bave pelagičkim ribolovom, odnosno koji ciljaju plavu ribu kao svoj koja njima cilj lovine. Što se tiče samog upitnika, oni su konstruirani tako da se sastoje od praktički tri nekakva modula. Prvi modul se bavi nekakvim općenitim pitanjima, dakle pitanjima o trenutnom stanju u ribarstvu, odnosno u percepciji trenutnog stanja u ribljem fondu i samim nekakvim drugim pokazateljima vezanim uz ribarstvo. Drugi modul se sastoji od specifičnih pitanja za pojedine ciljane vrste koje su nama interesantne i za koje nam je interesantno doznati trendove tih vrsta, odnosno trendove u brojnosti tih vrsta, da li je došlo do nekakvih značajnih padova ili čak i povećanja u brojnosti određenih vrsta. I treći modul bi trebao se orijentirati, odnosno pitanje iz trećeg modula su orijentirani na nekakve recentne promjene u smislu pojavljivanja novih vrsta, rijetkih vrsta koje su povećale brojnost, dakle nekakvih ihtioloških tema koje su nama zanimljive kao znanstvenicima, a zapravo indiciraju nekakve značajne promjene u morskom ekosustavu. Kako su vaše iskustva? Što vam ribari kažu? Ima li dosta novih vrsta ili oni prijete uopće da unište na neki način sustav u Jadranskom moru? Pa novih vrsta možemo reći da ima relativno dosta, međutim stanje u Jadranu je još daleko bolje nego što je stanje u nekakvim južnim dijelovima Mediterana, pogotovo istočnog Mediterana, gdje su danas te nekakve strane vrste, odnosno vrste koje prije nisu bile karakteristične za Mediteran, su zapravo postale većinske vrste, odnosno vrste koje tvore većinu lovina ribara iz tog područja. Tako da Jadran još uvijek odoljeva takvoj nekakvoj značajnijoj invaziji, međutim s vremenom će se to vjerojatno mijenjati. Mi smo sada na jednoj točci gdje se zapravo dolazi do tog povećanja i koje će se u nekakvoj doglednoj budućnosti, ajmo reći, pretpostavljam, stabilizirati, doći do nekakve vjerojatno u daljoj budućnosti homogenizacije općenito živog svijeta u Mediteranu, odnosno u Sredozemnom moru, a Jadran eto samom svojom pozicijom i samim svojim hidrografskim karakteristikama zapravo predstavlja jedan sjeverni limit po tom pitanju i za sada smo još uvijek na toj nekakvoj prvoj crti te invazije i za sad gledamo samo te pojedinačne primjerke, no trendovi ukazuju na to da će doći do značajnijih promjena. To je što se tiče nekakvih stranih vrsta. A što se tiče povećanja brojnosti nekakvih autohtonih vrsta kojima zapravo paše ovako zatopljenje mora, to u prvom redu ciljamo na strijelku, dakle na vrstu koja je zapravo u zadnjih godina toliko eksplodirala da se već ribari žale na nju, pogotovo ribari u sportskom ribolovu kojima ona jede njihove lovine. Međutim, ribari su također skužili, odnosno shvatili su da mogu na neki način iskoristiti tu situaciju, pa danas love strijelku i danas tu strijelku možete naći u praktički
svim boljim restoranima, imamo to tako reći, koja je danas i na cijeni. I to je jedan od dobrih načina prilagodbe, način na koji mi možemo zapravo iskoristiti tu, ajmo reći, nepovoljnu situaciju za ekosustav. Kad nastavimo sad priču vezano za ribare, kažete imate s njima dobru suradnju, oni žele s vama surađivati, govoriti, prikazivati. Kad odgovore na sve te anketna pitanja vaša, koliko će vama kao stručnjacima trebati vremena da dođete do zaključaka? Je li se promijenio izgled Jadranskog mora? Pa mi već danas baratamo sa našim podacima. Dakle, mi imamo naše podatke koje su produkt naših znanstvenih istraživanja, a na ovaj način ćemo doći do još jednog velikog broja, nadamo se, podataka koji su, čiji izvor nije znanstveno istraživanje, već ta ribarska ribarenja, odnosno lokalno ekološko znanje samih ribara. Kad usporedimo te sve podatke, nadamo se da ćemo dobiti jednu sliku relativno dobre rezolucije trenutnih i promjena u ekosustavu Jadrana, pogotovo u tom ihtiološkom pogledu. Koliko će nam trebati za obraditi sve te podatke, to još ne znamo, jer još nismo prikupili te podatke. Dakle, ovo sve još u fazi, mi tek trebamo započeti sa provedbom intervjua. Kad to sve obavimo i kad to sve analiziramo, bit će nam puno jasnije što se događa u Jadranu i na račun toga nadam se da ćemo doći do nekakvih mogućih odgovora na pitanje kako se prilagoditi toj, ajmo reći, novonastaloj situaciji. Utjecaj čovjeka na prirodni okoliš, njegova nebriga kada u more baci otpad kao da je kontejner za smeće, prati se u mnogim projektima Instituta za oceanografiju i ribarstvo Split. Jedno od njih je i ribarski otpad, te plastika. Na projektu Defish Gear, koji je završio prošle godine u 9. mjesecu, kao što se već više puta istaknuo, imali smo izvanrednu suradnju sa ribarima iz dviju ribarskih zadruga, ribarska zadruga Adria iz Tribunja i ribarska zadruga Hvar sa otoka Hvara. Naime, u okviru projekta Defish Gear, čija je osnovna aktivnost bila orijentacija na problematiku morskog otpada u Jadranu, s njima smo surađivali na način da su kroz one njihove redovite ribolovne, odnosno ribarske aktivnosti, a radi se o ribarima kočarima, znači prilikom svojih normalnih ribarskih aktivnosti, onaj morski otpad koji su prikupili sa morskog dna, kroz projekt je zamišljeno da se taj otpad prikupi u najlonske vrećice, da se deponira nazad na obalu, da se izradi analiza kvalitativna, kvantitativna i da se pokuša odrediti izvori, znači porijeklo tog morskog otpada i otprilike količine procijenjene po kilometru kvadratnog morskog dna. Imali smo izvanrednu suradnju, znači, sa ti dvije ribarske zadruge, tako da možemo reći da je projekt u tom smislu ostvario i polučio odlične rezultate. Nažalost, sa završetkom projekta te su aktivnosti stale, ali nisu stale u smislu da ribari to nisu dalje nastavili. Ribari dalje to nastavljaju raditi, tako da što se tiče projekta, nažalost, projekt je stao, međutim, preko fondova Europske unije mi smo prijavili još neke druge projekte, tako da očekujemo da će se te aktivnosti nastaviti dalje. Kažem, ponovo bi istaknuo izvanrednu suradnju sa ribarima, tako da je taj odnos između Instituta za oceanografiju i ribarstvo i tih ribarskih zadruga dalje ostao na visokoj razini. Kada pričamo o ribarima, oni su izuzetno zainteresirani da Jadran ostane čist. Međutim, što je sa običnim građanima? Bilo je dosta priča da stvaramo smeće, pogotovo plastiku, koja sutra nam se vrati na naš stol, mi pojedemo tu plastiku iz ribe. Kako to zaustaviti? Kako ljudima sugerirati da pripaze da ipak Jadran nije jedan otpad za smeće? Pa tako je, znači, moram napomenuti da Jadran još uvijek čisto more, odnosno neka druga mora, svjetska, isto tako na mora u Mediteranu. Međutim, ukoliko se trendovi, a koji su zabrinjavajući unosa otpada u more dalje nastave, nastaće određeni problem. Jel? Najveći je problem taj što najveći dio tog morskog otpada predstavlja plastika i različiti aspekti, znači, te plastike. Plastika u odnosu na svoje, znači, kvalitete, a to je dugotrajnost, čvrstoća, relativna jeftinoća izrade i široka upotreba, je upravo taj problem koju ona predstavlja u moru, znači dospijevanjem u more, ta plastika ostaje dugo vremena prisutna u moru. Ona se, nažalost, pod utjecajem atmosferilja, znači temperature, slanosti i tako da, i vremena kojem ona stoji u moru, ona se raspada na te sitne fragmente koje se nazivaju mikroplastika i problem je mikroplastike izražen u tome što ona potencijalno može dospjeti u hranidbeni lanac. Međutim, moram istaknuti isto na ovom mjestu da se jednostavnim uklanjanjem, znači probavnog trakta ribe, ta mikroplastika, znači, ne dospijeva dalje u prehranu.
Međutim, neka istraživanja pokazuju da to baš i nije tako jednostavno, da postoje tu neki drugi problemi koji su vezani uz mikroplastiku. Kako plastiku ukloniti? Znači, problem je vrlo složen, kompleksan, znači plastiku ne možemo jednostavno ukloniti. Akcije čišćenja, ekološke akcije čišćenja koje se redovito provode na našem Jadranu su tek kap u moru. I dobro došla su situacija uklanjanja tog morskog otpada, međutim, na taj način se otpad ne može ukloniti. Znači, kako ukloniti otpad iz mora? Znači, moramo djelovati preventivno u smislu široke edukacije ljudi, ne samo ljudi koji žive na Jadranu, nego i onih ljudi koji nam dolaze za vrijeme turističke sezone. Znači, jedini način je edukacija, počevši od vrtićke, školske, znači fakultetske dobi, pa i znači širokog građanstva, na način da se znači da se prema toj plastici odnosimo na pravilan način, znači da se zbrinjava na odgovarajući način, da se deponira na otpad, na otpad znači, a isto tako bi želio istaknuti da bi izražena velika potreba da bi se ta plastika trebala reciklirati na neki način. Gospodine Tutman, vi pri Institutu za oceanografiju i ribarstvo ovdje u Splitu često se svojim projektima naslanjate na sredstva iz Europske unije. Koliko su vam oni dostupni upravo kad pričamo o ekologiji mora? Pa imamo široku paletu, znači ovako da se malo izrazim, pristupačno se tim fondovima, znači fondovi ima jako puno, interes postoji, inače mi u ovim projektima surađujemo sa stranim institucijama, sa stranim sveučilištima, na projektu, na primjer, znači projekta DefishGear mogu istaknuti da je u projektu sudjelovalo znači 7 zemalja, 17 različitih institucija, počevši znači od fakulteta, instituta, znači naših hrvatskih instituta iz Italije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crna Gora, Albanija i Grčka. Uglavnom, znači to je područje jadransko-jonske podregije. Dijelimo zajedničke probleme, pogotovo ove probleme koji su vezani u zagađenje mora. Znači to je jedan jedinstveni sistem koji je povezan morskim strujanjima, znači nešto što se dogodi u Grčkoj, reflektirat će se i kod nas, isto tako i obrnuto. Sve to povezano uz morska strujanja, tako da dijelimo jedan zajednički interes u tim istraživanjima. Mi smo do sad prijavili zajedno, znači sa kolegama ili iz Italije, Slovenije, Grčke, Crne Gore, nekih desetak projekata zajednički koji su vezani uz morski otpad. Čekamo rezultate tih projekata. Iskreno se nadamo da će prolaznost tih projekata biti visoka. Nije uvijek garancija znači, okupljanje tog takozvanog zajedničkog konzorcija i prijava dobrog projekta nije garancija i njegove uspješnosti, znači prolaznosti. Tu igra više stvari, a obzirom da imamo jednu kvalitetu projekta DefishGear iza nas, a isto tako imamo i kvalitetu i jednu tradiciju Instituta za oceanografiju i ribarstvo, njegovu prepoznatljivost u širim međunarodnim okvirima. Nadamo se da ćemo uspjeti malo više tih projekata zajednički dobiti sa stranim institucijama. Trude se tako splitski znanstvenici edukacijom, istraživanjima, upozorenjima ukazati na promjene u morskom sustavu, kojeg nemilosrdno upravo uništavamo mi, ljudi. Nakon punih godinu i pol dana u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike potpisano je rješenje čime se napokon zatvara poglavlje Lećevice, odnosno Centra za zbrinjavanje otpada Splitsko-dalmatinske županije, koji za ljude i prirodu nije opasan. Rješenjem je potvrđeno kako je zahvat prihvatljiv za okoliš, odnosno potvrda kako je proveden postupak ocjene o potrebi procjene utjecaja zahvata Centra za zbrinjavanje otpada na okoliš i kako centar nema nikakve negativne utjecaje na prirodu. Čime bi se okončao projekt koji će biti 80% financiran iz europskih sredstava, a mještani bi dobili moderno postrojenje za preradu otpada. Centar je naime izuzetno važan za županiju, jer će se upravo njime napokon moći zatvoriti 15 ilegalnih deponija. Pozitivna mišljenja na izradu elaborata Centra Lećevica po ovom rješenju dalo je 7 tijela, i to Uprava za vodno gospodarstvo i Hrvatske vode, te Uprava za prirodu, pa Uprava za gospodaranje otpadom, kao i Uprava za klimu, zrak i tlo, te Ministarstvo zdravstva i to za buku, kao i Splitsko-dalmatinska županija, Odjel za okoliš i sama općina Lećevica. Provjerene su i sve pritužbe na sam zahvat, redom od eko udruga, koje su također odbačene. Budući je provjerom svih činjenica i provedbom raznih mjerenja, među inima i zadnje trasiranje vode, potvrđeno kako opasnosti nema.
sada se ide na traženje lokacijske dozvole od Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, te zatim i raspisivanje natječaja za izvođača radova. A što se tiče same gradnje centra za zbrinjavanje otpada Lećevica, ona će trajati godinu dana od dana ulaska izvođača na gradilište. Hoće li to biti do konca 2018. godine i će nas ipak čekati plaćanje penala Europskoj uniji jer nismo u zadanom periodu iznašli rješenja za otpad, ovisi o natječaju za izvođače, žalbama i inim rokovima.